se samo zbog toga pati. Da. Pa moja će kesa sve to da plati. Zar vojnik da je bogatiji od kralja? Izgleda da kralj više ne valja. O, kako godine naprijed lete, sve mi se brže mijenjaš svijet. Danas su kraljevi obični prosjaci, njihova bruka brzo se pročuje, dok sluge njihove bivši muzavci blještove voze, sjajne kočije. Jer danas kralj može biti svako, ko ukrao je dovolj, brzo ili polako. Ali uz ovu kretivo stoljetno, naša bajka završava sretno. Ono raspali u grudima iskricu i zasija ona ko vatra u srcu. Jer za ljubav prepreke ne postoje i bilo šta da mislimo, samo ljubav!